Zdravo svima, dobrodošli. Danas za vas pravim vrlo jednostavne, sočne i ukusne kuglice, a pogotovo zdrave koje se tope u ustima. Znam da ih može svatko napraviti, ali je samo potrebna ideja. Pa hajde da vidimo kako ja to pravim. Ostanite u nastavku. Kao što sam već naglasila, danas pravimo vrlo jednostavne ukusne kuglice od hurmi. Ali što je najvažnije, što su zdrave. Bez imalo šećera, jaja i dodatnih nekih sastojaka. Znači ovdje imamo 200 g hurmi, 150 g oraha i 100 g kokosa. Ovdje sam već prethodno hurme odvojila od košpica. Nisam ih gulila, niti ću, niti sam ih potapala. Jednostavno to ćemo samleti sve u blenderu ili sjecku, zavisi kako ima. Što se tiče količine ovog svega, možete prema svojim željama smanjiti, povećati, zavisi koliko želite. Sad ćemo staviti hurme. Sad ćemo staviti hurme. Nema veze što je ovo odjednom ćemo sve staviti. Ovdje kada smo samljali hurme, ovdje sam pripremila malo vode, u slučaju da mi baš bude gusto. Zavisi od smjese, vi ćete osjetiti to pod rukom kako će biti kuglica. Sad ćemo dodati orahe. Prvo ćemo dodati pola. I pola kokosa. Pa ćemo ih kasnije uvaljati, možete u kokos, u orahe, što god želite. Ja ću ovo malo izmiješati sa rukavicom. Ovako napravljene smjesu, ja sam to dobro izmiječila. Sad ćemo praviti kuglice. Evo ovako koliko vi želite. Evo ovako. Možete manje, možete veće. I valjat ćemo kokos i orahe. Kako ko voli.
sve tako. Malo se lijepi za ruke, ali ćemo ih napraviti. Naše kuglice su gotove. To je ta smjesa. Vi možete znači odlučiti veličinu, hoćete li manje, veće, da li ćete sve ih valjati u orahe ili u kokos. Ja sam to podijelila. Što najvažnije, rekla sam, zdrave su, sočne, fine, ukusne, pa na vama je da probate. Hvala vam na gledanju, a vi novi koji se niste još pretplatili, pretplatite se, za vas je to besplatno, a meni mnogo znači. Pa idemo degustirati.